Hvala što ste još medijima, tonovima, habitima došli u ovoliko broju. Prije pjesme, ja samo jedno kratko podsjećanje na predsjednika Aliju Izetbegovića. U ratu smo se sreli u istim zelenim jaknama. Predsjednik je bio skroman, ni u počem se nije razlikao od nas, ratnika. Danas oni na vlasti dolaze u 5-6 auta, pa više ne znate ko je vozač, a ko vlast. Izborna je godina. Pripazite koga ćemo izabrati. Desi nas se da često izabiremo na vlast hajvane. Ja vas molim, birajmo insane. Zašto ovo govorim? Ove godine ja sam rano donio odluku. Na broju 22 je čovjek. Ja ću za njega glasati. Ja sam ga već izabrao, a vi kako hoćete. Duša zemlje moje, šta je to kada duša boli, pita, a znam da dušu isto ima. Dijete što nauči samo da voli i nosi ljubav u grudima. Hodamo tako poljima cvjetnim, rukama širom grlimo snove, a zemlja cvili kricima sjetnim i podsjeća nas na sinove. Busjen je svaki skrivena kost, iznad su duše đebre se čini. Svako je ovdje njen dragi gost, ako je ostavi u tišini. A kako zemlju voli duša, pita me dijete, želi saznanje. Spremno da stoljeća bola sluša, znaj, zemlju boli zaboravljanje. Puno je krvi na njenom licu i rana što ih sipaju u solju. Duša je boli za svaku pticu, za svaki cvjetak ima dušobolju. A šta je duša? Znatiželjno dijete pita, dok u Neretvi lice umivamo. Duša je veliko blago, u nama skrita u ovoj zemlji kamenu kojim koračamo.